Samir Zukanović se sjeća kako je prvi izveo čuvenu lastu s potpuno obnovljenog starog mosta i to u noći njegova otvaranja. Pritom se i ozlijedio. A nije, mislim, svejedno skočiti sa ove visine s ovog mosta ni po danu, a ne po mraku i to ne znaš gdje skada. Ne vidiš uopšte nered, kontakt nikakav. I onda, eto, ja sam onaj prvi iskočio i slomio sam ruku. Kaže kako je to ipak mala cijena za ono koliko mu je taj skok značio. Prije rata naime nije skakao, pa je to bilo prvo iskustvo skočiti baš sa starog mosta. I opet sam sljedeće godine skakao i osvojio mjesto. Ali taj skok će se pamtiti čita život. Lorenz Listo, kasniji višestruki šampion skokovima, te noći ozlijedio kralježak. Savjetovali su im da ne skaču, što zbog zaslijepljenosti reflektorima, što zbog olujnog vjetra koji je baš u tom trenutku zapuhao Neretvom. Nije im palo na pamet da odustanem, nego sam skakao i svi smo nekako išli u nepoznato. Ja sam to rekao već, meni je to i najdraži skok u čitavoj mojoj, ne znam, to nekoj skakačkoj karijeri i sigurno najopasniji. Ozlijedio se još jedan skakač te noći koja je označila i povratak skakačke tradicije. 20 godina od obnove mosta, 20 godina od obnove skokova sa originalne lokacije, iako zapravo skokovi u Neretvu nikad nisu ni prestajali. U godinama bez mosta skakalo se s platforme iste visine. Mnogi skokove stoga nazivaju dušom starog mosta i grada, a pokrenuta je i procedura za njihov upis u listu nematerijalne baštine UNESCO-a. Ove godine ćemo još više ozbiljiti taj naš projekat i mi računamo 2026. kao onu godinu gdje ćemo, ajde da kažemo, ući. Projekt svesrdno pomaže i gradska uprava. Tamo naglašavaju kako bi skokovi na popisu UNESCO-a uz već upisani most i staru jezgru imali višestruki značaj. Naravno i kao turistički produkt, ali jako fino doći iz grada, biti ponosan na ono što je vaša baština. U nekim mlađim generacijama ljudi mi moramo iz grada taj odnos osvijestiti značaj historijskog nasljeđa starog mosta između ostalog skoka. U klubu skakača planiraju otvoriti i muzej skokova na prijedlog UNESCO-a. On bi trebao biti u jednoj od kula pokraj starog mosta u kojima je već smješten muzej o višestoljetnoj povijesti same lokacije. Ivan Pavković, Al Jazeera, Mostar.